Većina se pri uređenju suočava s veličinom prostora, a kupaonice su obično najmanje. Ovoga puta preuređujemo upravo tu prostoriju, veličine samo 3 četvorna metra. Prošlo je već više godina od preuređenja i trebamo je osvježiti. Klijenti nemaju potrebu u kupaonici smjestiti perilicu za rublje, tako da prostor možemo iskoristiti za postavljanje tuškade, a premda toalet ostaje na istoj poziciji, mijenjamo svu sanitariju. Uz to odabrat ćemo i novi umivaonik ispod kojeg ćemo postaviti ladičar za odlaganje stvari. Želja klijenta je da u konačnici sve bude vrlo jednostavno, no ipak elegantno, pa bi svakako da dizajn baziramo na keramici i nečem novom, kombinacijom više različitih stilova. Nakon što su klijenti odobrili naš prijedlog, počinjemo s rušenjem stare kupaonice. Pratimo sve radove pa provjeravamo stanje na gradilištu. Tamo nas dočekuje situacija koju moramo riješiti. Potrebna nam je kanalica. Gorane, čuo sam da imamo situaciju neku. Imamo. Razlika u podu nam je 3 cm između ove i ovoga poda. Dobro. Kanalicu imamo najpliću od 6 cm. Morat ćemo ovo sve razbiti da vidimo da li uopće možemo, da li imamo mjesta. Imamo znači, mjesta. Znam da ti sigurno ima od 6 i 7, a ja ću ti još provjeriti da li možda postoji i plića varijanta. Evo samo upravo mi je Goran zove. Gorane, samo jedno pitanje, molim te, imamo situaciju jednu na gradilištu. Treba nam najplića kanalica koju imaš. Od koliko? 68 mm. Ok. 68,5 točno. Ok, hvala ti, ajde javim ti se još. Hvala ti, bok. Znači 68,5, ništa, gle, prokopajte sve pa ćemo vidjeti ili onda može, ili ja bi više voljela da smo sa kanalicom nego sa kadicom, tako nek ostane kanalica ako može. Tako da nam je sve u jednom. Ajde javi mi da znam šta ću naručiti, onda može? Okay. Zahvaljujući Petrokovu uspjeli smo odmah pronaći odgovarajuću kanalicu, no ni jedan detalj ne prepuštamo slučaju, osobito ne one estetske. Odlazimo stoga u Petrokov po potreban materijal počevši od keramike. Ovog puta želimo iskoristiti spoj nekoliko različitih dizajna keramike. Počinjemo imitacijom Carrara kamena koji u prostor unosi duh klasike. Ovo je ta pločica koja djeluje poput Carrara kamen. To znam, to smo već koristili, ja bih voljela vidjeti 4D varijantu. Možemo ovdje. Ovdje su pločice koje imaju efekt 4D. Mi ćemo svakako ići sa bijelom, a s obzirom na onu predloženu keramiku ja bi išla sa nečim jako jednostavnim, ovom će mi biti najbolja opcija. To je to, to mi se sviđa. Da, mislim da je dobar odabir. Nakon pločica pogledali smo još i ponudu dizajna kanalica, ali i umivaonika te naručili potrebne dijelove za potpun izgled kupaonice. Mijenjamo i tipkalo. Svojim minimalističkim dizajnom sjajno će se uklopiti i dodatno modernizirati prostor. Materijal je stigao pa krećemo s postavljanjem keramike. Kombinacijom 4D pločica na zidu i imitacije Carrara kamena u prostor unosimo elegantan i moderan izgled. Pazimo i na detalje. Postavljamo jednostavnu tuškadu sa staklenom stjenkom. Kada je keramika postavljena, potrebno je ispod umivaonika montirati ladice izrađene od toplih drvenih materijala. U tijeku je montaža kuponskog ormarića na koji dolazi umivaonik. Kruno, jesi gotov skoro? 20 minuta je bit će gotovo. Ok, sada će i Goran donesti kanalicu pa smo onda skroz na finalu. Malene prostore ne treba opterećivati suvišnim detaljima. Stoga smo se odlučili na dodatak zelenila i neophodnih biljaka koje smo odabrali iz ponude trgovine Ira Komerc. Izabrali smo i malene tepihe, te bjelinu i čistoću prostora naglasili dizajnerskim ručnicima našeg studija. Kada opremate malu kupaonicu, svakako razmislite o tome da je vizualno proširite, kao na primjer da umjesto kade stavite tuš kabinu. Poigrate se sa različitim kanalicama te svakako odaberite svijetlu keramiku. Ovim smo vam primjerom željeli pokazati kako u kupaonici stvoriti prostor koji će još dugo djelovati novo i svježe, a istodobno će vam omogućiti sve potrebno za svakodnevnu osobnu higijenu.